Sa pogledom, vidješ? Da je malo ne cijelo područje, sad uopće nema, čak i Crna Gora, one su... Koliko žena, ljudi, to neće još... Neće da uzme, pa neće, nije ni moj. Ovo. Pa što nisi ti štroc? Pa nije ni moj. Krenuli smo jutros od Kala Nere prema Miljesu, bili smo u Vizici, vraćamo se sada od Vizice, silazimo prema Kala Neri, nekih 12 km smo prešli, grupa koja broja 13 planinara svela se na šestoro svega, ali bilo je pravo uživanje proći ovim stazama ili ona koje su za nas pravo otkriće.